s majmunskom njuškicom lebdi. Nisam gledala kuda hodam, ali sam sjajno, zapravo. Princ Hans od Južnih mora. Volim te. Moram ti reći sve o svojoj prošlosti i porijeklu. Slušam te. I Duna! Što to čitate, vaše veličanstvo? Nekog novog danskog pisca. Kralju Runarde, oprostite, ne razumijem. To je djed. Vodimo čitavu arendelsku vojsku. Ali nemamo im razloga ne vjerovati. Northuldri se bave čarolijom, što znači da im nije za vjerovati. Ali djede. Zbog čarolije ljudi postaju samodopadni i nadmeni. Tada misle da mogu prkositi volji kralja. Ali čarolija to ne čini. To je samo tvoj strah. A strahu se ne smije vjerovati. Ta brana će oslabiti njihovu zemlju, a onda ih imam u šaci. Svi će doći proslaviti, pa ćemo tada saznati njihov broj i snagu. Dobro vas našli i dobro nam došli, dragi susjedi, dragi prijatelji. Kralju Runarde, brana ne jača naše vode. Ona šteti šumi. Odsjekla je sjever. Nemojmo o tome ovdje. Naći ćemo se na ledenjaku, popiti čaj, naći rješenje.